Gospodin Mimica je imao odličan nastup. Bio je očito jako dobro pripremljen i to mi je naravno vrlo drago. Vjerujem da će također u komisiji zastupati interese ne samo onoga segmenta za koga je zadužen u Europskoj komisiji, već da će nam kao zastupnicima iz Hrvatske biti na raspolaganju i za druge teme bitne za Hrvatsku i bitne i za čitavu da tako kažem regiju iz koje dolazimo. Dakle Neven kao stari dobri prijatelj je još jednom pokazao da upornost i zaista predanost poslu se isplati, dobio je povjerenje svih grupacija što je politički naravno vrlo značajno i ja mu čestitam na tome i vjerujem u odličnu suradnju narednih pet godina.